Hamza Škrijelj, izvođač Ilahija i Kasida i ostvarenja prihvaćenih među svim generacijama u kojima se govori o životnim iskušenjima, poštovanju, pobjedama. Tu niko nikoga ne vrijeđa, nema ništa sporno osim lijepih odnosa, principa na temeljima vjere na kojima je ovaj umjetnik, kojim se također raduju i podržavaju u dijaspori, odrastao. Uskoro će izdati i prvi album, već unaprijed rasprodat u dijaspori. Polovina zarade ide u fond za stipendiranje jetima. Želimo dati nešto što je zdravo, nešto što je fino, također moderno, također urbano. Eto, pjesme o ljubavi. Naši gledalci će imati prilike da vide i taj spot iz Istanbula. Ništa ovo ne kaska za ovim nekim, nazovimo, modernim spotovima. A opet smo se sačuvali svega što je loše, što je razvratno, što je vulgarno. U našim pjesmama nećete naći ništa što je eksplicitno. Naše pjesme govore samo o finim životnim stvarima, vrijednostima, o ljubavi najčešće, što se mladima evo i svidjelo i nagradili su nas velikim brojem pregleda i lajkova. Odlučili smo onda da taj album ima svoju još jednu posebnu refleksiju, gdje će 50% od prihoda tog albuma ići u određeni fond za jetime. Fond za jetime koji broji preko 50-60 momaka i djevojaka koji studiraju, koji se školuju, a koji su bez jednog ili oba roditelja pa su slabijeg materijalnog stanja.